Pa mislim da je općenito dobro na hrvatskoj političkoj sceni da su postupno mahom svi politički akteri došli na pozicije vlade i HDZ-a koje imamo kontinuirano kada je riječ o pitanju Ukrajine. Nije to baš bilo tako prije nekoliko tjedana, bilo je tu svakakvih kritika, neopravdanih, paušalnih, neinformiranih čak. Sada kad je i onome ko zaista ništa o ovome ne zna, sve postalo kristalno jasno, sada svi polako dolaze na naše pozicije. Ja mislim da je to dobro, bolje ikad nego nikada, ali ono što se ovdje pokazuje je da smo mi svo ovo vrijeme imali vrlo jasna stajališta, dobro informirana, dobro artikulirana i da smo na onoj principijalnoj poziciji Hrvatske koja je jedina moguća. Znači, to još jednom ponoviti. Hrvatska u ovoj situaciji, u ovoj krizi, ovakve brutalne agresije Rusije na Ukrajinu mora biti na pravoj strani i povijesti, i prava, i slobode, i morala. I tu nema nikakve dileme gdje Hrvatska i hrvatski narod treba biti. Narod koji je toliko se napatio da dođe do svoje slobode, i to recentno, koji je imao svoje iskustvo, koje je bilo teško, koje je bilo zahtjevno, sada je sigurno među onima unutar Europske unije koji može čak puno bolje od drugih razumjeti ono što se događa. I na tom tragu važno je da za ovakav paket odluka koje smo danas imali, imamo i, ja bih rekao, konsenzualnu podršku svih relevantnih aktera na hrvatskoj političkoj sceni, a to su i stranke u parlamentarnoj većini i oporbene stranke čiji su predstavnici danas zaista svi bili vrlo jasni u potpori politici i vlade i mjerama koje